10 sati i 20 minuta, slušate Radio Gospić, dobro jutro svima. Kao što sam već prethodno najavila, danas u studiju imam gosta, s nama je Vanja Antić iz rukometnog kluba Gospić. Vanja, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Evo Vanja, da malo razbijemo ovu tremu, reci ti nama kako ti se sviđa naš studio. Znate što, studio je stvarno odličan, ugodno sam iznenađen, sve je novo, sve je onako iz budućnosti. Znači sviđa ti se. Odlično. Dobro, idemo mi malo sad na rukomet, inače zbog toga smo ovdje, jel tako? Tako je, može. Reci nam Vanja za početak nešto o klubu i vašim aktivnostima. Pa evo, rukometni klub Gospić svakim danom i svake godine sve više napreduje. Trenutačno imamo preko 200 članova, po zadnjem popisu oko 215-217. Djelujemo u velikom broju grupa, tu je 6 grupa plus seniori i veterani, znači 6 grupa mlađih uzrasta. Osim u Gospiću djelujemo i u Perušiću i na Ličkom Osiku. Uh-huh. Na Ličkom Osiku imamo čak 2 grupe, oko 40 članova. Dok nam je Perušić, evo, želja velika i htjeli bi da se i tamo u što većem broju djeca odazovu i u treniranju rukometa. Dobro, a reci nam koliko si zadovoljan ovom sezonom koja je još uvijek u tijeku? Sezona je zaista odlična, rekao bih i povijesna za naš klub. Seniori su izborili ulazak u drugu ligu i ostali u toj ligi. Mlađi uzrasti se natječu u županijskoj ligi Primorsko-goranske županije i državnim ligama. Te lige se odigravaju, znači osim Primorsko-goranske županije i regija Zapad, to je Istarska županija i Ličko-senjska županija. 2002. godište, odnosno mlađi kadeti, zauzimaju negdje sredinu tablice, dok su nam iznimno dobri dječaci, a to su dečki rođeni 2004. godine i mlađi, koji su drugi i plasirali su se drugu godinu za redom na prvenstvo Hrvatske koje se odvija u Umagu u petom mjesecu ove godine. Dobro, a rukometaši djeluju i izvan sporta u mnogim aktivnostima. Tako, na primjer, surađujete sa udrugom Lea, reci nam nešto i o tome. Pa da, smatramo da svi naši članovi trebaju raditi za dobrobit zajednice i našega grada, tako da od najmlađih uzrasta pa do starijih pokušavamo uključiti u sve te neke akcije koje grad i udruge u gradu organiziraju. Tako da osim te ekološke akcije u Jasikovcu koje smo podržali 2 puta, pomagali smo i Crvenom križu, odnosno starijim osobama u spremanju drva. Davali smo podršku i Guardiansima nekoliko puta, skupljali određene namirnice za starije osobe. Odazivali smo se na brojna događanja, znači podržavali zimske lige, nogometnu, košarkašku, veslanje, biciklijade, pčelice u njihovom začetku. Radili smo i akciju za ALS, sakupljali odjeću i obuću za djecu osnovne škole slabog imovinskog stanja, SOS Dječje selo Hrvatska, Dom za starije i bolesne osobe Brlog, Centar za socijalnu skrb, Starački dom i brojne druge. Stvarno, evo, svaka čast. Hvala. Reci mi, često vas sretnem u dvorani i na treninzima i stvarno vidim da marljivo radite, trenirate punom parom. Reci, koliko su ti treninzi zahtjevni i teški, ne samo tebi, već i svim rukometašima? Pa gledajte, svi mi to jako puno volimo i radimo volonterski iz velike ljubavi. Zaista oduzima puno vremena, pogotovo nama trenerima, jer smo stalno u dvoranama i vikendima na putu. Velika je obaveza, ali kad se to radi iz ljubavi, ništa nije problem. Slažem se.
A što nam možeš izdvojiti kao najbolji dio iz područja rukometa? Najbolji dio? Meni osobno najbolji dio je onaj trenutak kada se ulazi u dvoranu, kada se u slačionici preslačim i pripremam za trening i utakmicu, uzmem loptu u ruke, stavim ljepila i zaista uživam u tome. I smatram da je rukomet jedan izrazito lijep sport. Mi učimo svoju djecu, odnosno članove, da uživaju u tome, da vole taj sport i želim im prenesti ovaj osjećaj koji ja imam, da ga imaju i oni. Odlično. A sad nam malo reci, koji su vam planovi za budućnost? Vjerujem da ih imate puno. Imamo zaista puno ciljeva i planova za budućnost. Što se tiče seniorske ekipe, mi želimo ostati, znači, u toj drugoj ligi dugi niz godina, nastaviti uspješan rad s mlađim uzrastima. Ranije sam spomenuo da imamo preko 200 članova. Naš cilj je zadržati se na preko 200, čak i doći do 250. Ne smijemo imati nikakvih rupa u generacijama kako bi se kontinuirani rad nastavio i u budućnosti. Naravno. Evo, za kraj nam reci, što bi poručio našim slušateljima koji do sad možda nisu imali priliku baviti se rukometom, a možda baš žele? Pa, rekao bi im da je rukomet zaista najsloženiji sport. Tu je, znači, u rukometu je bitna brzina, snaga, spretnost, tehnika, skočnost, umjetnički dojam i zaista jedan od najkompleksnijih sportova i pozvao bi sve zainteresirane uzraste da nam se priključe, dođu, treniraju i zavole ovaj sport kao što ga voli 215 dosadašnjih članova. Odlično, hvala ti Vanja puno što si bio naš gost. Također želim puno uspjeha tebi i cijeloj ekipi u daljnjem radu. Hvala.